Na velikoj terasi na Paliću za bogat kulturno-umetnički program večeras su završene 21. svečane igre vojvođanskih Mađara. Na svečanosti su govorili predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor i predsjednik parlamenta Mađarske Laszlo Kever. Pastor je ukazao na značaj ovih igara jer se kroz njih neguje bogata kulturna baština ove manjinske zajednice. On je pozvao pripadnike Mađarske zajednice u Srbiji da u što većem broju izađu na izbore za Nacionalni savjet Mađara. Predsjednik parlamenta Mađarske, Laszlo Kever, također je ukazao na potrebu da vojvođanski Mađari u što većem broju izađu na izbore za svoj nacionalni savjet, jer će samo tako doprineti očuvanju i daljem razvoju Mađarske zajednice u Srbiji. On je posebno pohvalio to što se Srbija opredelila za evropsku budućnost, u čemu ima punu podršku Mađarske.